Dobar dan svima. Počašćena sam što sam danas ovdje među vama. Ja sam umirovljenica gdje sam cijeli svoj staž provela u Kliničkom bolničkom centru Split. Vrijeme Domovinskog rata zateklo me na mjestu glavne sestre bolnice. Splitska bolnica je druga po veličini bolnica u Hrvatskoj po svojim kapacitetima, po broju uposlenih i po svojim aktivnostima. Od samog ponedjeljka poslije krvavog Uskrsa 1991. to znači od 1. travnja, Splitska bolnica oko 11 sati sa koordinacijom i vođenjem profesora dr. Gorana Dodiga formirala je krizni stožer za srednju i sjevernu Dalmaciju. On je trajao do 31.12.1993. a od 1. siječnja 1994. do 30. lipnja 1996. to je bio krizni stožer zdravstva Splitsko-dalmatinske županije. Poznato vam je da je Split granatiran 15.11.1991. i aktivnosti bolnice izravno bile su unutar tih tjedan dana. Pripreme su počele puno ranije, već početkom 1991. Htjela sam kazati da sve to podsjeća me danas na sve ovo što smo već u samom startu i pozdravima čula, jer prepoznajem dosta ljudi s kojima sam surađivala, poznam dosta osoba koje su itekako prošle puno gore nego mi. Ono što ću samo kratko kazati, i naša bolnica ima što reći. Mi smo bili luka spasa, ne samo za južni dio Hrvatske, nego i za veliki dio Bosne i Hercegovine. Tako, u ime svih onih zdravstvenih djelatnika i djelatnika u zdravstvu, a bilo ih je 766 iz naše bolnice, koji su proveli 15.700 dana terena po ratnim bolnicama, kako po terenima u ratnim bolnicama Hrvatske, tako Bosne i Hercegovine, kao i članovi mobilne kirurške ekipe MUP-a i Hrvatske vojske. Na terenima u ratnim bolnicama obavljeno je 22.085 operacijskih zahvata. To su velike brojke. Ta sjećanja nose u srcu svi naši. Obzirom da sam umirovljenica, ja sam objavila da dolazim ovdje i šaljem pozdrav moji iz Kliničke bolnice Split, da vam prenesem i posebno smo sretni što naša medicinska škola iz Splita ima dosta mladih koji su željni i voljni čuti o Domovinskom ratu. On je bio obrambeni rat i bio je pobjednički rat. Volim da te dvije riječi ostanu zaključene za budućnost. Toliko za sada od mene. Pozdravi su već bili, da ih ne ponavljam, ali svih srdačno pozdravljam. Hvala. Poštovana gospođo Županović, hvala vam.